Socijaldemokratska partija Donji Vakuf. Dosljedno za Donji Vakuf. Dosljedno za dobrog Bošnjanina Radojicu Bilića. Dosljedno za pobožnog dedu Ajvaza i učenog Kjafiju Pruščaka. Za junaka Aliju Torlaka. Za Vakuf Malkoćbega i dobročinitelje INE. Dosljedno za one što krvlju platiše slobodu. Molitva, ponos i rosa u očima naši. Nema vode, a vodovod je ovdje bio kad ga je malo ko u Evropi imao. Želimo i hoćemo obezbijediti čistu, zdravstveno ispravnu vodu u svakoj kući, kvalitetan put do svakog naselja, svjetlo pred svakom avlijom, sve ono što ljude spaja i život im čini ljepši. Vrijeme je za bolje uslove za sve, za one koji platu zarađuju i one koji je isplaćuju. Svaki kvadrat obradive zemlje daćemo na upotrebu onima koji su je spremni obrađivati. Zaštititi prirodne resurse, šume, vode i ostala bogatstva naš je prioritet. Oni pripadaju Donjem Vakufu i Donjovakufljani moraju da ih čuvaju i koriste. Ljudi odlaze, pogotovo mladi. Moramo obezbijediti kvalitetna radna mjesta sa primanjima dovoljnim za pristojan život. Moramo unaprijediti kvalitet društvenog života kroz kulturne, sportske i druge sadržaje i aktivnosti. Naš cilj je da ravnomjerno razvijamo sva područja općine i da svi budemo jednaki pred zakonom u ostvarivanju bilo kojeg od ljudskih ili građanskih prava. Samo u takvom društvu ćemo svi zajedno ostvariti napredak. Napredak neophodan kako bismo naše mlade ljude ostavili u jedinoj nam domovini. Drage Donjovakufljanke i dragi Donjovakufljani, ja sam Senad Selimović. Pozivam vas da od 15. novembra svi zajedno počnemo graditi jedan drugačiji, ljepši i bolji Donji Vakuf. Općinu u kojoj će svi biti ravnopravni, u kojoj će svi dobiti jednaku šansu da ostvare sretniju budućnost sebi i svojoj djeci. Takav Donji Vakuf je moj san i obaveza.